na neki način plantirano i ono što je u, na početku spomenutom priopćenju 19 udruga, organizacija, grupa, inicijativa plantirano, a to je da treba izraziti solidarnost sa radnicima privatnih i javnih poduzeća diljem Hrvatske, ali se također pozivaju i svi nezaposleni, mladi, umirovljenici, umirovljenice, studenti i studentice, radnici i radnice da 1. maja podrže svoje sugrađane i pokažu da neće skrštenih ruku gledati kako se trguje našim teško stečenim pravima. Što je jedna od mogućih formulacija solidarnosti o kojoj ovdje već nekoliko ljudi govorilo. Dakle, solidarnosti izvan vlastite čahure, kao što je to Ivona rekla, solidarnosti unutar vlastitih zajednica i sa drugim zajednicama koje nam ili nameću ili ih mi tako percipiramo ili doista postoje. Sljedeći govornik je Srećko Horvat, kojega, kako se to kaže, ne treba posebno predstavljati. Ovdje je potpisan kao Subverziv forum. Srećko gostovanje ovdje može biti dakako i najava 6. Subverziv festivala koji će se održati od 4. do 18. svibnja u Zagrebu na različitim lokacijama. Ovdje ispred dvorane možete uzeti letke, deplijane, kako se to već zove, sa vrlo bogatim programom ovogodišnjeg Subverziv film festivala. A Srećka smo zvali ovdje da nam govori ne o Subverziv film festivalu, nego o problematici o kojoj je riječ na ovoj današnjoj tribini. Pa ako možeš reći nešto sad o svemu ovome što smo čuli, s obzirom na neki, možemo tako reći, pokret sa velikim P, s obzirom na sindikalno organiziranje, s obzirom na političke stranke i s obzirom na razvoj socijalnih pokreta u množini, da to kažem, u Hrvatskoj, u Europi i u svijetu, sve naravno u kontekstu krize i ovih protugibanja, odnosno tog jednog šireg socijalnog pokreta. Evo ja zaista, dobrovečer svima. Neću više od 10 minuta, jer sam prije mjesec dana provirio u kinu Europa, gdje Ribičev sindikat imao veliki skup i došlo je 1000 ljudi iz cijele Hrvatske i uglavnom se svelo na to da su oni 3 sata držali govore. To je otprilike mainstream sindikalnog pokreta danas. Mi ćemo samo 2 sata. Da, a još imamo još par. To se tako na početku kaže pa se onda nastavi. Ali započeo bih od teze Malateste kojega sam ja rado čitao kao i Kropotkina i Bakunjina i ne bih tu sad išao u stare frakcijske rovove, da tako kažem, koji kaže da sindikalizam nužno vodi u reformizam. To možda povijest pokazuje da je bilo tako često, možda i gotovo uvijek, ali ne bih rekao da je to razlog da se ne borimo za sindikalizam, odnosno rekao bih da je danas sindikalizam nužniji nego ikad. I tu podsjećam na onu staru Beckettovu izjavu koji kaže try again, fail better, i mislim da to trebamo napraviti. I baš mi je zato drago da je i novi sindikat ovdje i Petrokemija i Akademska solidarnost, ima još i nekih drugih sindikata poput ITAS-a, iz Ivanca i nekih drugih koji zapravo pokazuju da sindikalizam ne vodi nužno u reformizam, nego da sindikalizam itekako može boriti se i za radnička prava i povezivati se različitim društvenim skupinama i da ne pristaje na status quo. Recimo, ova situacija danas, prije 5 godina, kao što su već neki prije istaknuli, bila bi potpuno nezamisliva. Dakako da je blokada utjecala na to, ali bilo bi nezamislivo da sindikalisti na fakultetu govore o ovim temama i da prije 1. maja govorimo o tome i da dolazi do neke vrste povezivanja. Drugo, upravo je kolega Iveković, kolega ili drug, ne znam kako se bolje izraziti, primjer da postoje sindikati koji nisu nužno reformistički, ali pritom dolazimo i do jednog problema. Dakle, mi smo se prvi puta vidjeli, ali tad se još nismo upoznali, 2006. godine, kada je tvornica Duhana Zagreb privatizirana usred grada od jedne veće tvornice Duhan Rovinj. I ono što se dogodilo jest na neki način, tada se već vidjela jedna boljka tradicionalne ljevice i ove stranačke, pa i anarhističke. Naime, radnici su bili prilično čudni, kao što to često znaju biti, pa su se s jedne strane pozivali na samoupravljanje i govorili o tome da će preuzeti, i jesu preuzeli tvornicu, ako se ne varam, na nekoliko tjedana ili mjeseci.
Međutim, sa druge strane, slušali su Thompsona, pred tvornicom su imali zastavu i grb Hrvatske i imali su još i Bogorodicu. Dakle, ovako jedna postmodernistička ikonografija par excellence. I ono što se dogodilo iz tog razloga, niti ih je ljevica podržala jer im je bio sumnjiv Thompson i slično, nego su očekivali da radnici čitaju Harta i Negrija u pauzi za ručak. A sa druge strane, niti ih je mainstream desnica, osim nekih pravaša, podržala jer im je bilo izuzetno sumnjivo da se pozivaju na samoupravljanje. Međutim, neki sindikalisti su ipak bili tamo i pomagali su radnicima, i to još 2006. godine, i u tom smislu ne bih tako lako odbacio sindikalizam. Također i na evropskoj razini upravo su sindikati danas ti, to posebice sindikati javnih službi koji uspijevaju zaustaviti neke valove privatizacija. Tu je također recimo sindikat EPSU, talijanski referendum za vodu koji su uspjeli zaustaviti privatizaciju vode, također je jednim dijelom izboren upravo kroz borbu sindikata, i da ne nabrajam. Zašto mislim da su sindikati danas ipak bitni? Nedavno, kad sam bio u Njemačkoj, slušao sam slučajno u auto neku radio emisiju gdje su pustili arhivsku snimku iz 1920. godine i predviđanja za 2020. ja mislim. I predviđanje je reklo da ćemo 2020. godine imati, raditi samo 3 sata dnevno i da ćemo sve ostale sate u tjednu zapravo provoditi u odmoru. Ono što smo dobili danas je dakako da možda imamo samo 3 sata slobodno, a da zapravo radimo čitavo vrijeme. I tu dolazimo i do razloga zašto je sindikat Akademska solidarnost tako važan. Zato jer se prije svega kognitarijat, odnosno ajmo reći akademsku zajednicu, danas vodi između ostaloga i na prekarijat. Jedna druga anegdota. Bili smo prijateljica ja i jedan francuski prijatelj se počeo diviti tome kako su ljudi, posebice mladi u Hrvatskoj, jako kreativni. I pitao je, pa dobro, šta ti, Jelena, radiš? I ona je rekla, ja radim za Zagreb Docs, radim za Zagreb Film Festival, radim eto i taj Subverziv, paralelno radim nekakvo sociološko istraživanje, paralelno nešto malo i prevodim i ovo i ono. I on je bio potpuno zadivljen i rekao je, uvijek mi se sviđalo to kako ste vi u Hrvatskoj kreativni. Onda sam mu ja naravno rekao, postoji jedno ime za to, a to se zove prekarijat. Dakle, nije da ona ima izbora da mora raditi za 3 festivala, prevoditi i raditi sociološko istraživanje, nego bi ona vjerojatno najrađe radila samo to sociološko istraživanje i nadam se Subverziv festival. To je situacija danas. Situacija danas je ono što Mario Monti, što je zagovarao u Italiji, što se proširilo i na Hrvatsku. To je fleksi sigurnost, to je izjava da je danas monotono imati posao do kraja života i da se moramo naviknuti na to. Situacija u Hrvatskoj je takva da je Hrvatska na trećem mjestu što se tiče nezaposlenosti među mladima, dakle odmah iza Grčke i Španjolske, što konkretno znači da svaki drugi u Hrvatskoj nema posao i da će situacija biti još gora. Situacija je takva da je nakon smrti Margaret Thatcher neki izvode verbalne akrobacije poput kasnoga Heideggera koji je rekao nur noch ein Gott kann uns retten, dakle samo nas još jedan Bog može spasiti. U novinama koje neću reklamirati objavljen je članak samo Margaret Thatcher može spasiti Hrvatsku. Taj tekst piše čovjek koji se 90-ih hvalio da je privatizacija prljav posao i da se iz privatizacije ne može izaći bez fleka na odjelu. Čovjek koji je između ostalog zaslužen i za privatizaciju brodogradilišta i čovjek koji u tome članku eksplicitno u tim novinama nagovješćuje što nas čeka idućih nekoliko godina u Hrvatskoj, zato ja eto ipak reklamiram taj tekst i mislim da ga je nužno pročitati. Eksplicitno kaže, treba doći do još veće deregulacije, treba doći do nove privatizacije, treba skresati javni sektor, između ostaloga spominje željeznice, spominje energetiku. Dakle, to je ono što nas čeka u Hrvatskoj i mislim da tu upravo sindikalni pokret, i to ovih sindikata koje sam pobrojao, pa nadam se nekih drugih, treba uskočiti i na neki način zaustaviti taj vlak. Pričam se, Svečko, koji je to zločinac koji to pa kako ne znate? Ne čitam novine. Pa znameniti Borislav Špega. Njega znate sigurno, da. Ono što je zadnje, što se zadnje može pročitati, je da i Croatia Airlines ide na bubanj. Još jedna tvrtka i zapravo niz je beskonačan. U Petrokemiji je situacija takva isto da će vjerojatno ponovo doći do oformljivanja stožera.
obrazovanju, ne moram govoriti o tome i kolega Jurić i svi vi koji ste ovdje znate puno više od mene. Međutim, mislim da u toj situaciji je nekakvo organiziranje i tu dolazimo do iduće razine, ne samo sindikalno, itekako nužno. Kada imamo pred sobom 1. maj, ponovo mogu potpisati sve što je rekao Mario Iveković. Također mislim da je izuzetno bitno da konačno dolazi do toga da 1. maj ponovo postaje prosvjed. Međutim, kada se pitamo što će biti nakon 1. maja i što će taj 1. maj donijeti, onda se treba sjetiti jednog znamenitog odgovora iz povijesti, to je Chuen Lai, kojega su pitali što misle o Francuskoj revoluciji, pa je odgovorio još uvijek je prerano za išta za reći o tome. Naravno, to je bila teza koju je Gayatri Spivak prije nekoliko godina u Zagrebu iznijela i tada se nisam slagao s njom, odnosila se na Arapsko proljeće. Međutim, danas vidimo da ima nešto u toj izjavi. Premda je Tariq Ali kasnije revidirao Spivak pa je rekao da su Chuen Laia zapravo pitali što misle o 68. pa onda je rekao još uvijek je prerano išta za reći, pa ta izjava više nije toliko duboka. Ali kada pogledamo u svijet zadnje dvije godine, što je ostalo od Occupy Wall Street pokreta, što je ostalo od Arapskog proljeća, što je ostalo od pokreta u Španjolskoj, u Grčkoj, u Portugalu, zapravo na prvi pogled možemo biti malo pesimistični. Occupy Wall Street pokret nije bio uopće bitan u predsjedničkoj kampanji, Obama je ponovo izabran, financijski centri nisu taknuti. U Tunisu je prije 2 ili 3 mjeseca ubijen Chokri Belaid, dakle vođa opozicije, dolazi do jačanja islamizma, premda se dogodio veoma uspješan World Social Forum kojega su svi otpisali, ali koji ponovo postaje bitan globalni akter. U Egiptu je, kao što znate, su zavladala kombinacija muslimanske braće i stare vojne nomenklature uz kapital iz Katra koji sada, recimo, potpomaže i revoluciju u Siriji i tako dalje i tako dalje. Međutim, treba se sjetiti da unatoč ovim klasičnim interpretacijama zapravo u Arapskom proljeću nije bilo onoga što svi nazivaju bumerang efektom. Dakle, nije se radilo o tome da se Muhammed Bouazizi, siromašan prodavač povrća na ulici u jednom malom gradiću u Tunisu zapalio, pa su onda Egipćani vidjeli kako je to dobro i da onda i oni mogu prosvjedovati, pa je onda to došlo do Wall Streeta. Nego je konkretno u slučaju Egipta postojao veoma jak pokret 6. aprila koji se aktualizirao i aktivirao upravo kroz radnička pitanja u niz gradova u Egiptu i to upravo u tekstilnoj industriji gdje je sindikalni pokret itekako pomogao. Vijesti kažu da je prije mjesec dana u jednom gradiću, čije ime sada ne znam, kod Suezkog kanala došlo do masovnih štrajkova i to upravo sindikalista i zajedno sa radnicima i to protiv muslimanske braće. U tom smislu, ova teza još uvijek je prerano za išta za reći, nije točna i mislim da se još uvijek zanimljive stvari događaju i u Arapskom proljeću i sa Occupy Wall Streetom pa i u Grčkoj i u tom smislu nije gotovo. Ono što me straši, time dolazim i time ću uskoro završiti sa 1. majom, je zapravo jedan drugi razvoj situacije. To je u Italiji Beppe Grillo, koji je upravo na vjetru ovoga diskursa i Occupy Wall Streeta i mi smo 99% i tako dalje, dobio ogroman broj glasova, premda on nije ono za što se predstavlja, premda se bori za osnovni obavezni dohodak svakog građana, bori se istovremeno protiv imigranata. Također postoje kritike njegovog samog pokreta, odnosno stranke koja se naziva pokretom. To je jedno, dakle, postoji velika opasnost onoga što se i u Hrvatskoj događa sa nekim populistima koji zapravo samo koriste diskurs kritike krize i time dobivaju sve veći broj glasova. Drugo je dakako jačanje ekstremne desnice, to je Zlatna zora u Grčkoj najbolji primjer. I da ne nabrajam, slučajno sam tu pod stolom našao, ne znam ko se iz HDZ-a infiltrirao u prostoriju. Neka dignu ruke, mali keksić od HDZ-a na kojemu piše novo vrijeme, nova snaga. I onda naravno imate plakat na kojemu piše mijenjajte smjer. I naravno da možemo reći da zapravo svi ti slogani zvuče prilično slično, ali bojim se da je HDZ sa ovim keksom u pravu. Ruža Tomašić je najbolji primjer onoga što se događa i što se može dogoditi. Karamarko koji koristi 1. maj i bojim se da ćemo za nekoliko mjeseci već ili za već iduće godine na nacionalnim izborima imati upravo to novo vrijeme u kojoj se pojavlja nova snaga,
a ta snaga, nažalost, nećemo biti mi ako se ne organiziramo. I to i sindikalno, i studentski, i na svaki mogući drugačiji način. I za kraj bih podsjetio samo na tri teksta koja mi se čine, ili dva, vidjet ćemo da li ću stići do trećega, i time ću završiti, koje mi se čine izuzetno bitnima za situaciju danas i koji nam daju dobru pouku za situaciju danas. Prvi je jedan danas, nažalost, zaboravljeni tekst Đorđa Lukača iz 30. godina, koji se na njemačkom originalu zove Hotel Abgrund, Hotel Ponor, u kojem Lukač na veoma zoran način, na samo nekoliko stranica, opisuje tadašnju situaciju. I mislim da taj tekst se može potpuno primijeniti na situaciju danas. Samo promijenite godinu i dobit ćete ono gdje se nalazite danas. Ljevica se danas, nažalost, jedan velik dio ljevice, nalazi u hotelu u kojemu jako dobro jede, u kojima ima različite partije, u kojima vodi frakcionaške borbe o tome je li Malatesta ili je Kropotkin ili je Bakunin ili je Marks ili je ovaj ili onaj i tako dalje i tako dalje. A čitavo vrijeme pored te sobe stoji jedan veliki ponor u koji samo čekaju da padnu. Zure u njega, ali kao što Nietzsche kaže, u jednom trenu će i ponor pogledati u njih. Drugi tekst je tekst Valtera Benjamina koji se zove Melankolija ljevica, također, što je zanimljivo, iz doba u kojemu Lukač piše taj tekst, u kojemu Walter Benjamin također piše sve što se može primijeniti na današnju situaciju. Walter Benjamin kaže da možemo govoriti o melankoliji ljevice, koja je zapravo u ono doba 30. godina se, da tako kažemo, fetišistički zakačila za neke stvari iz prošlosti, ne uviđajući da je taj ponor zapravo sve veći, da se situacija promijenila. Konkretno, to danas za ljevicu znači pristajanje i dalje na socijalnu državu, ne uviđajući da socijalna država, nažalost, onakva kakva je bila prije, nije rješenje, premda se treba boriti za nju. To su neki drugi mitovi ljevice, poput ovih da nećemo podržati radnike zato jer oni slušaju Thompsona ili zato jer imaju hrvatsku zastavu. To su neki drugi mitovi ljevice koji neće izaći na prosvjed zato jer će biti neki drugi elementi na prosvjedu. I treći tekst koji mi se čini možda čak važniji od svih ovih je jedan iz potpuno drugoga rakursa, nije od jednoga ljevičara, nego od jednoga velikoga borca za mir. To je pisac Stefan Zweig koji, kao što znate, bio Židov, protjeran iz Salzburga, bio u Salzburgu za vrijeme kada je nekoliko kilometara dalje Hitler tamo već počinjao, govorio Austrijancima koji ne shvaćaju što slijedi i koji je na kraju bio prisiljen emigrirati u Brazil, gdje si je oduzeo život, mislim da 43. godine, jer više nije mogao izdržati. Prije toga piše jedan kratak tekstić, ponovo kratak tekst, koji se zove Bajdenzoglosen, kod bezbrižnih, i opisuje jednu elitu koja u vrijeme Drugog svjetskog rata, u vrijeme koncentracijskih logora, u San Moricu, na velikim skijalištima, ima različite maskembale i zapravo su potpuno bezbrižni. Mislim da smo danas upravo u toj situaciji koju s jedne strane opisuje Lukač, dakle da stojimo pred ponorom, gledamo u njega, a istovremeno smo razjedinjeni, u situaciju koju pokazuje Benjamin da se držimo nekih stvari iz prošlosti i u situaciji koju pokazuje Stefan Zweig da smo itekako često bezbrižni zato jer se, kao što je već rečeno, nas ne tiče. Ja se dobro sjećam, TDZ-u gotovo nitko nije dao podršku. Idući dan kada dolazi Kamensko, ok, podrška je bila veća, neke tvornice koje dolaze danas tada nisu bili na ulici ni sa TDZ-om, ni sa Kamenskim i to je problem koji nam se čitavo vrijeme ponavlja. Međutim, da završim sa optimizmom, ja mislim da je situacija ipak puno bolja nego što je bila prije nekoliko godina. Upravo ovo ovdje i ovo simboličko mjesto na Filozofskom fakultetu je najbolji primjer, tako da, eto, time ću završiti sa optimizmom, da jer ako nastavim, onda ću upast opet u pesimizam. Hvala.